maštovita dizajnerska i arhitektonska rješenja u uređenju interijera, danas sve češće susrećemo i u javnim prostorima. A upravo jedan od takvih prostora jest i zagrebački klub Metropolis, koji je smješten ispod razine zemlje i čijem je uređenju interijera posvećena posebna pozornost. Njegov ambijent je rogarskog štiha, a ideja o takvom uređenju javila se preko neobične suradnje s jednim svjetski poznatim fotografom. Te fotografije koje su po ovim svjetličnim displejima, po zidovima, su fotografije jednog od najvećih svjetskih rock fotografa, gospodina Briana Rašića, s kojim sam ja uspio stupiti u kontakt i onda smo iz njegove ogromne baze fotografija zapravo odabrali slike oko kojih smo onda zapravo koncipirali cijeli dizajn. I boje, i sve ostale dekoracije, i rasvjetu, i način na koje su one postavljene unutra. Mi smo se čak bili zezali da ovo je zapravo prva velika ovakva galerija ovog tipa u ovom svijetu. Iako se interijer prostire na čak 800 metara kvadratnih, prostor je prepun detalja, pa tako zidove ukrašavaju originalne fotografije poznatih svjetskih glazbenika, osvjetljene LED rasvjetom koja prostoru daje poseban šarm. Fotografije su velikog formata i izrazito su kvalitetne, a kako bi se dodatno istaknule, korištena je vrlo zanimljiva tehnika. Ovdje smo ih zapravo printali na te velike displeje, to su zapravo, to je nekakav spoj između klasičnog, city light ovog displeja i ono jedne tehnike koje smo mi sami otkrili, zapravo da ovako velike formate koji su čini mi se 70 puta 160 cm, da ih možemo ravnomjerno rasvijetliti. Obično se u toj city light tehnologiji onak događaju zatamljena nekakva središta ili slike. Ovdje smo bili čak i rezali pleksi u nekakav rastres unutrašnje strane da bi dobili to prosvjetljavanje koje je nekada ravnomjerno. Osim fotografija, još jedan važan detalj koji je zastupljen u klubu jesu izupčanici. Svaki od njih je napravljen posebno i kasnije obojen bojama na bazi vode, kako bi se naglasilo da se radi o metalnim zupčanicima, a inspirirani su filmom Fritza Langa. Cijeli film zapravo počiva na toj jezivoj mašini koja ima jako puno tih kotača, nekih zupčanika koji sugeriraju da je u pitanju zapravo nekakav taj vintage, high-tech nekakav dizajn, međutim je to bilo vrlo teško napraviti jer je cijeli prostor koncipiran tako kako je koncipiran. Tu nismo puno ulazili u njega i onda smo zapravo pokušali od stiropora fingirati zapravo te neke boje metala i osvjetljiti ovak pozadinski da bi dobili taj efekt jedne velike mašine u kojoj su te sličice zapravo unutra onda inkorporirane. Ovom zanimljivom prostoru dodatni šarm daje rasvjeta, a ona je podijeljena u nekoliko zona. Prva je skrivena LED rasvjeta iza zupčanika i fotografija, druga zona su stropovi opremljeni LED RGB-om, a treća su takozvani downlighteri koji dodatno osvjetljavaju cijeli prostor. No svojom posebnošću najviše se ističe šank koji je dizajniran na doista neobičan način. Pa budući da je zapravo Metropolis uz to što je rock klub i biljar klub, ima 8 biljarskih stola ovdje, tako da možete u bilo koje doba dana doći igrati biljar sa ekipom, ovdje su zapravo biljarske kugle sa autogramima poznatih svjetskih igrača, biljara, su potopljene u tu epoksi smolu i sve skupa je to onda zapravo lakirano da bi ta cijela zapravo ploha drvena bila u jednom nivou. Zanimljivi rockersko-vintage dizajn ovog kluba svakako je i oko ugodan, ali LED rasvjeta daje poseban estetski štih cijelom prostoru, bilo da se nalazite u sportskom dijelu gdje su biljarski stolovi, koncertnom dijelu gdje su separe i barski stolovi ili u dijelu koji ima ulogu dnevnog kafića. On je za intimnije koncerte, za akustične varijante i tako, i zato su i ove fotke po zidovima koje smo stavili, su fotografije koje su crno-bijele, koje su iz nekakve druge priče i imaju taj intimni karakter. Kao nekakav postupak koji smo zapravo htjeli da i taj prostor ima taj nekakav prostor ima taj nekakav naboj za ove same te akustične svirke. Koristio sam zapravo tapiciranje zidova s kojim smo probali i tu neku akustiku malo više približiti takvom tipu koncerata.
Ugodnom ambijentu ovog kluba svakako doprinose i renomirani igrači biljara utkani u šank te svjetske rock'n'roll zvijezde uokvirene na zidu. Također, vrhunske dizajnerske ideje i rješenja uz nezaobilazni vintage štih ovo mjesto čine rado posjećenom oazom rock'n'rolla i dobre zabave.